što čini pomoćni kiropraktike. Glavna uloga asistenta za kiropraktičare je pomagati kiropraktičaru sa svojim svakodnevnim dužnostima. Većina kiropraktičara zapošljava nekoliko pomoćnika odjednom. Dakle, nije neuobičajeno da pomoćnik za kiropraktiku radi zajedno s drugim asistentima na dnevnoj bazi. Stoga oni ljudi koji traže posao kao asistent za kiropraktičare trebaju biti voljni raditi kao dio većeg tima. Zapravo, timski rad je veliki dio ovog radnog mjesta. Osim toga, od pomoćnika se može tražiti da pozdravi pacijente, manipulira rasporedom, upravlja potraživanjima, educira pacijente i pomaže u određenim postupcima. Obično se od pomoćnika traži da čiste sobe za čekanje i sobe za preglede, što može zahtijevati neke vještine održavanja. Ponekad, čiropractica asistent Cvibanj isto tako biti odgovoran za administriranje fizikalne terapije i tehnike, iako to nije uvijek slučaj. Budući da većina kiropraktičara ima samo jednog licencirano kiropraktičara, asistent mora biti spreman preuzeti brojne uloge. Često ove uloge uključuju medicinske primjene, a ponekad i pomoćnici mogu obavljati osnovne upravljačke zadatke. Uspješan asistent je onaj koji ima veliko razumijevanje računalnih programa, podnošenje tehničkih podataka, medicinske papire i usluge kupcima. Oni koji žele postati asistenti u uredu za kiropraktiku ne trebaju nikakvu formalnu školu. Dok većina poslodavaca često traži diplomante srednjih škola, većina pomoćnih treninga je obuka na radnom mjestu. Međutim, osnovno medicinsko znanje je definitivno bogatstvo, jer će većina poslodavaca u nekom trenutku zahtijevati neku vrstu medicinske pomoći. Postoji vrlo malo prostora za napredak unutar ovog područja. Promocije su rijetke, iako neki asistenti mogu biti nagrađeni s povećanjem plaće ili s mogućnošću dobivanja dodatnih informacija u vezi s trgovinom kiropraktičarima. Pomoćnici obično rade od ponedjeljka do petka, iako neki uredi mogu biti otvoreni vikendom. Najbolji način da dobijete poziciju asistenta za kiropraktičare je da se prijavite izravno uredu za kiropraktiku. Na Pozicije unutar ovog polja mogu se steći putem ureda za srednju školu ili putem internetske stranice za zapošljavanje na internetu. Osim što posjeduju vještine velikih ljudi, asistenti također moraju imati osnovne matematičke vještine, analitičke vještine i sposobnost brzog učenja. Asistenti moraju biti pouzdani kako bi osigurali dobro plaćen položaj unutar područja kiropraktike novi maturanti mogu započeti karijeru na ovom području dobivanjem stažiranja. Iako postoji velik broj kandidata za pomoćnike, samo oni koji ispunjavaju gore navedene standarde dobit će zaposlenje.